dvije škole pod jednim krovom možda i jesu najbolja slika suvremene Bosne i Hercegovine kao podijeljenog društva, gotovo po svim razinama. Ono što je primjetno u takvim školama jesu isključivo odvojene uprave škola, odvojeni nastavni planovi i programi, odvojeni hodnici, spratovi gdje učenici čak tipa u stocu i u recimo jajcu ne mogu komunicirati jedno s drugima. Tipični fašizam na djelu, eto, jednu riječ. Tipični fašizam. Žalosna je činjenica da, evo ja radim kao pedagog-psiholog 25 godina, da smo izveli već 22 generacije, znači od rata pa na ovamo, koje su u takvim školama podijeljene po isključivo nacionalnom ključu. Dolaskom nacionalnih stranaka na čelo ove države, tada su odmah počele da se formiraju škole po nacionalnom principu. Znači, taj princip segregacije škola nama datira od 1991. godine i ja ne vjerujem da će u skoro vrijeme biti riješen sve dok su nacionalne stranke na vlasti u Bosni i Hercegovini. Djeca su znala da se nekoliko godina budu u istoj zgradi učenici, a da nemaju mogućnost da se fizički vide, a kamoli da nešto zajednički rade ili uživaju kao učenici. Znači, to je strašno. U prirodi mladog čovjeka je da imaju želju za druženjem, za upoznavanjem, za spoznavanjem, za pitanjem drugog i drugačijeg. Međutim, kod nas u školama su dobrim dijelom instalirani politički komesari u vidu nastavnika, profesora ili učitelja koji svjesno vrše segregaciju među djecom. U smislu, ako predaje djeci jedne nacije, ubjeđuje ih kako ona druga ili treća nacija je manje vrijedna, bezvrijedna, da se s njima ne treba družiti. Pitamo se dakle, to su naši budući građani s kojima dakle radimo u takvom podijeljenom sistemu i šta će ta djeca, učenici dakle sutra da budu. Kakve će društvene vrijednosti da imaju, koje će moralne stavove imati kad žive jedni pored drugi, a ne jedni s drugima. Ovo gdje nas vodi, evo dotle da smo postali najsiromašnija zemlja u Evropi u kojoj 60% mladih ne radi, iz koje svake godine odlazi desetine hiljada mladih, obrazovanih, talentovanih stručnjaka, jer ovdje ne vide svoju perspektivu i normalno je da potraže neko bolje nebo gdje će im dati hljeb u ruke. Bez ikakvih principa, ko si, šta si, stranka, nacija, vjera, podijeljena društva i slično. Ne bude li uskoro dakle nekih vrsta pritisaka od strane međunarodne zajednice ili recimo tipa pomaka kao što je bilo u jajcu, ja čisto sumnjam dakle da će doći do nekog poboljšanja. I zaista posljedice će za mene biti strašne. Apsolutno sam za reformu jer obrazovanje promiče ključne vrijednosti ljudskog roda. Jer je to fundament, jer je to temelj. Nije točno da je nemoguće organizirati obrazovni model koji će s onu stranu segregacija i diskriminacija učenika zadovoljiti i prava, dakle, ljudi koji dolaze iz različitih nacija ili koji pripadaju različitim religijama. Mi ne možemo čekati 100 godina sad, samo koliko imate polemika oko reforme obrazovanja u Hrvatskoj trenutno. Ruše se vlade zbog reforme. Postoje dakle i na drugim mjestima moguće jedan takav obrazovni model koncipirati i napraviti ovdje i kod nas, unutar kojega će učenici dakle imati priliku da pohađaju predmete koji se tiču njihove vlastite religije, također imati priliku da mogu pohađati i jezike ako je već toliko naglasak na tome, a da ih se pri tome ne dijeli u dvije različite škole i u dvije različite obrazovne institucije. Ja to nimalo ne podržavam zato što smatram da ni učenica ni ljudi ne bi trebali da budu podijeljeni na takve načine, da budu podijeljeni na osnovu svoga imena, na osnovu svoje religije u svijetu kada smo zapravo u neku ruku i svi jednaki. Doživjela sam lično da je moguće rat i da roditelji, recimo i učenici, dok ih iz takve jedne situacije znači odvojite, da tako kažem, da budu zajedno, sasvim normalno funkcionišu kao ljudi s normalnim potrebama i željama. Bitno je ko je čovjek, nije bitno kako se ko izjašnjava ili nešto tako. Mislim da ne bi trebali birati s kim ćemo se družiti. Stvar ja ne biram, mislim da niko ne bi trebao birati. Inicijativa učenika iz Jajca svjedoči
o onom makar i malom jednom dijelu učenika, mladih ljudi, ali i Bosne i Hercegovine koji naprosto ne želi pristajati na takve potrebe. Te škole što su se trebale podijeliti, sva sreća da su bili mladi koji su uspjeli da to ne razvoje. I uglavnom, drago mi je što su to uradili, zato što potrebno je nam je nešto tako da bi se grad održao takvim kakvim jeste. Danas smo ponovo okupili mlade ljude iz Prozor Rame, Gornjeg Vakufa Uskuplja i Jajca da radimo i obojimo ovaj graf. Na njemu smo napisali da zajedno možemo sve. Nekako to nam je bila i misao i vodilja da stalno okupljamo mlade ljude. Mi sa ovim mladim ljudima već radimo godinu dana. Okupljamo ih kroz radionice. To je u sklopu ideje koje radimo zajedno sa forumom ZFD iz Sarajeva. Imali smo predavanja, bili smo gore 4 dana i bilo mi je divno. Moji motivi su da pomognemo ovoj zajednici, da pokažemo da je suživot moguć, da sklopimo neka nova prijateljstva. Obnavljamo državu sa nekim projektima kao što su farbanje nekih grafita i nadam se da će se to proširiti na ostale dijelove Bosne te da će se mladi boriti za svoja veća prava, da neće odlaziti iz ove zemlje i da će ostati boriti se za ovu zemlju. Mladi ljudi su najbolji primjer u stvari rušenja predrasuda, svega toga. Oni su najbolja nekako energija i motiv da vjerujemo da pomirenje u Bosni i Hercegovini postoji i da je vrlo moguće. Ako mi budemo pasivni, ništa se neće promijeniti. Jednostavno će nas obuhvatiti ta čitava podjela. Sve to što se dešava u državi će jednostavno da nas poklopi. Dakle, trebamo se svi pobuditi nekako da učinimo ovu državu boljom, ljepšom i sretnijom.